Auzubillahiminesh-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mi smo pričali vezane istinske poruke Hazreti Isa alejselam ili Isusa Mesija. Mi smo već vama objasnili par stvari i ovo tema je široka i inšallah pričat ćemo malo detaljno kako ovi kršćani, oni su pogrešili, kako oni su napravili jedan uzvišen čovjek koji je bio Božji poslanik, njemu su dali čast kao Bog ili Božji sin. Većine stvari što ćemo obratiti prema vama, to smo uzeli iz Biblije. Zato što naš trud je da mi prenesimo poruka prema kršćanima, da oni misli i da vidi ovo što oni imaju vjerovanje, da li ovo su tačni ili nisu tačni, da li oni su pogrešili, ako su pogrešili, kako može da oni ispravi. Šta se tiče časni Kuran detaljno priča o tome. Ponekad možda mi bi uzeli nešto od časni Kuran, zato što mi, kao sam rekao, da više želimo da uzimamo ovo vjerovanje od kršćana, od Biblija, i onda bi pričali o tome šta je nije u redu, kako oni daju pogrešno tumačenje. Časni Kuran govori vezane ovo što oni su napravili Isusa kao Božji sin. Kuran kaže: Auzubillahiminesh-shaytanir-rajim. Takadu samavatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani yattakhiza walada. Surat Maryam, 19. sura, ajet 93. Allah kaže: skoro da se nebesa raspuknu, radi toga i zemlja posjepa i brda padnu treseći se, što oni tvrde da milostivi ima sina. Nije na čast milostivom da sebe uzima sina. Ovo časni Kuran kaže, zato ovo je velika greška i klevat na Božje ime da on ima sina. Kršćani koristi ovo prvi dio od Biblija Ivan, stih 1 od 1 do 3 ali 1 do od 1, prvi, drugi i treći, i kroz ovoga oni onda kažu: vidite, ovdje je jasno da je Isus, on je Bog. Ovo se tako počine. U početku bila je riječ i riječ je bila kod Boga i riječ je bila Bog. On je, ovo sada treći, on je u početku bio kod Boga, sve je postalo preko njega i bez njega nije postalo ništa. Ovo su ovi prvi dio od Ivana, i tako oni kažu, ovdje bude jasno, na primjer oni kažu ovo što je bio rečeno: u početku bila je riječ i riječ je bila kod Boga i riječ je bila Bog. To oni kažu, ovo riječ to znači Isusa, i kada je bio rečeno riječ je bila Bog,
inače u Biblija ovo Bog se piše sa malim slovom, onda kažu to ovdje, to znači je Isus i Biblija govori da on je Bog i zato sada mi vjerujemo da on je Bog. Mi ćemo pričati vezane ovi stihovi, da li može da uzimamo odavde poruka da je ovo priča radi Isusa ili nije. Ali prije mi hoćemo da saznamo i pitamo od kršćana, a čije su ovo riječi? Ko je pisac ovo za Ivana? Zato što ovo nije riječ od Isusa i poslije Isusa 160 do 170. godine imamo takve neke osvjedočenje, a ljudi su rekli da ovo Biblija, ovo dio Novi Zavjeta od ovo Ivan što se piše na njegov ime nije njegov dijela. I to znači ova knjiga nije pisana od strane Ivana kako imaju potvrđeno neki svjedočenje. Iz Americe ima jedna poznata komentar na Biblija ko se zove Peake's Commentary of Bible. Oni su isto rekli nema neka potvrđena dokaz da Ivan on je pisac ovo dio. I čak tamo se kaže vezani ovog tumačenje kako sada kršćani tumači, oni su rekli da ovo je rukopis od grčki jezik i onda na engleskom oni su pisali every honest person will have to admit that John's saying that the word or logos was divine is not saying that he was the God with whom he was. It merely tells of a certain quality about the word or logos, but it does not identify him as one and the same as God. Ovo komentar kaže svaka poštena osoba će morati priznati da Ivan što je Ivan rekao da su riječi ili govor bili božanski, ali ne znači da je on bio Bog. To znači kršćani imaju neki koji su komentari ili koji su dali komentari, to znači među kršćanima ima neki takvi mudri koji su dali tumačenje da ovdje ne znači da Isus on bio Bog. Kaže, ali ne znači da je on bio Bog. Sa kojim je on bio? To samo govori u određenom kvalitetu riječi ili govora, ali ga ne identifikuje kao istog i jednog Boga. Ovdje kada se kaže riječ je bila kod Boga, to znači Bog je nešto drugo, riječ je nešto drugo. Naprimjer, ovdje sada ako dvojica mi sjedimo i ako ja kažem ja sjedim kod onoga i to ne znači da on postao naprimjer da ja postao njega ili on postao na moje mjesto. Ovdje se kaže riječ je bila kod Boga i riječ je bila Bog. Kako može onda riječ bude Bog? Bog je odvojeno, riječ dolazi od Boga. I onda riječ ne može da bude Bog. Oni obično ovo govori
za trojstvo. Ovo oni pričaju za taj ličnost Isusa koja se pojavio prije 2000 godine u Jerusalem i taj čovjek u isto vrijeme on bio čovjek, sve osobine koje čovjek ima, on imao. I ovi nedostatak što čovjek može da ima gladan, žedan, ovo sve stvari, ovo je neke ograničene stvari sa čovjekom. On pati. Ako on je gladan, nema hrana, on to pati, to je bol. I Isus, on imao sve ove stvari, ali ovo je čudno vjerovanje da na isto vrijeme on bio Bog i na isto vrijeme on bio čovjek. Ovi sve vrline, sve moći što Bog ima, to su nalazi kod njega i ovi nedostataka kao čovjek, što može da bude kod čovjek, to isto bude kod njega. I ovdje nije bio rečeno ime Isusa, nije bio nešto rečeno da on isto vrijeme bio Bog i isto vrijeme on bio čovjek. Nema na Novi Zavjet negdje rečeno ovo božanstvo Isusa, nije koristeno taj riječ trojstvo, onda kako može da ovi glavni vjerovanje od jedne religija ne nalazi u njihovom knjigom. I onda to znači ovo oni su nešto napravili. Glavna temelj od vjerovanje mora da bude detaljno u religiozne knjige. Kao Islam, ja sam, ne sjetim, možda sam pričao prije, u Islam naše sve glavnije vjerovanje detaljno se nalazi. I čak neke stvari više puta ponavljene. Naprimjer, Bog je jedan, on nema partnera, njemu nije potrebno sina, njemu nije potrebno žena, on je samostalan, on nema početak, on nema kraj, on je za uvijek. I kada je za uvijek, onda njemu nije potrebno neki pomoć. I takve stvari su detaljno se nalazi u časni Kur'an. I ovdje kada se kaže u početku bila je riječ i riječ je bila kod Boga, kao sam rekao, Bog ima svoje neke atributa. On pošalje poslanika, on pošalje objava, on priča i to su njegovi osobine. Osobine i taj čovjek, on ima taj kvalitet, da li može da mi ovako sada pričamo da ovi riječ, njegove riječ, na arapskom se kaže kun, to znači budi. Ovo Allah kada nešto naredi, da se tako treba da bude, onda to samo dolazi njegova naredba i onda prema taj plan, taj stvar počne da bude. Obično ove svi prevode su od grčkog jezika i zato ima neke stvari što oni prevodi i kao prošli put dao sam vam jedan primjer, ovo je jedan riječ korijes koja ima više značenje, može bude gospodin, može bude kao gospodar i to se koristi i onda oni su tako tumačili, tako prevodili za Isusa u mjesto gospodin kao jedan uzvišen i poštovan čovjek ali osoba, oni su tamo pisali kao gospodar. I zato od Bog se počene sve njegove atributa i ovo je isto ovo Božje riječ. Božja riječ to znači kun kada on kaže nešto da bude i časni Kur'an govori da sve stvari su njegove riječi. Ima toliko Božje riječi da ne može da se broji. I čak i Kur'an kaže ako sve
ovo drva postane kao olovke i sve more postane tinte, ne može se završi Božje riječi. Ima toliko Božje riječi. I ovo, kako oni tumači odavde, ostali 3 evanđela ne priča u tome. I samo ovdje Ivan, u početak Ivan ovako priča za ovo, u početak bila je riječ i riječ je bila kod Boga i riječ je bila Bog. Ovo priča se nalazi samo ovdje u Ivan. Ako bi ovo toliko bitan stvar i od ovoga kršćani, oni tumači, oni uzimaju kao da je ovo bio rečeno za Isusa, i onda zašto ostali evanđela ne pričaju u tome? Tamo ne piše ništa. I da vama bude jasno ovo šta je vjerovanje za ovo božanstvo Isusa, imaju takovo vjerovanje, Otac, Sin, Sveti Duh, i oni trojica imaju isto jednako moć i značenje i plan i sve imaju kao dio od ovo božanstvo. I onda kršćani imaju još jedan argument. Oni kažu u Matiju prva poglavlja i ovo stih 21, 22, tamo se kaže ali sve se to dogodilo tako da se izvrši što je Gospodin rekao po proroku. Evo, djevica će zatrudnjeti i roditi sina i daće mu ime Emanuel, što znači Bog je sa nama. Matiju prva, onda stih 21. 22. Ovdje kršćani, oni uzimaju kao ovo bio preskazanje u Stari Zavjet od knjiga Izjaja, jedan poslanik, on kao prorokao da djevica će zatrudnjeti i roditi sina i daće mu ime Emanuel, što znači Bog je sa nama. I to znači kada bi ljudi gledali taj dječak, onda oni bi rekli da Bog je sa nama, i ovdje oni kažu to znači ovo priča za božanstvo Isusa, i ovo se pokazuje da Isus, on je Bog. Ali kada mi čitamo taj ovo Stari Zavjet, ovo knjiga Izaija, knjiga se zove Izaija, 7. kao ovo poglavlje i stih 14. Ali ako čitamo ovo sve, i tamo se priča, ima 2 nacija koja čini puno nepravda prema Jevrijama, pravi puno problem, i onda oni su bojali, oni su strahovali, ne znam koliko će trajati ovi njihovi probleme, i onda bio rečeno da jedna ovo žena dok ona postane trudna i dobi dijete, i taj dijete neće odrastiti i njihova problem će biti rješena. Ali ovo i ovo 2 vlade će biti srušene. I to znači onda Jevrije, oni će dobiti sloboda, oni će dobiti mir, oni neće imati više taj problem. I kršćani, ovi pisac od Biblija, Novi Zavjet, oni uzimaju ovo neka priča od 700 godina stara, koja uopšte nije
vezano Isusa, nego ovo bio vezano za tom periodu. I čak ovo pik komentar od Biblija, oni su isto dali svoje tumačenje i na primjer oni su to rekli the sign is to be fulfilled in the near future since it is given for a pressing emergency. It has therefore no reference to the birth of Jesus more than 700 years later. Isaiah has no particular movement in view. Ovi neki komentar, a commentary on the Bible, peak commentary on the Bible, pisac, oni su kršćani, oni kažu prema tumačenju u Bibliji, znak će biti ispunjen u bliskoj budućnosti. To znači ovo što je bio predskazanje da jedna žena će biti trudna, a oni su ovdje pričaju kao taj žena će biti djeca. Mi ćemo poslije, kada završimo ovo, onda ću reći šta to znači taj grčki riječ. Prema tumačenju u Bibliji znak će biti ispunjen u bliskoj budućnosti sa obzirom da se daje u smislu vanrednog vremena. To je bio samo nešto hitna slučaj i oni su kada tražili i poslanik tako govorio, kao na primjer mi obično pričamo, dobro dok će ovo jedan dijeta bude rođen i dok on shvati stvari šta je dobro, šta je loše, problem će biti rešen. I zato on kaže i zato ne spomenije rođenje Isusa više od 700 godina poslije. Izaija ne spomenije posebnu ženu. Ovo je tumačenje od kršćanske strane, tako oni su odbili ovo što neki su dali ovo tumačenje da ovdje to znači bio Isusa. Ovi pisaca Biblija, oni su baš za neki način, oni tako koristi ovi neki riječi, nešto od sebe. Na primjer, ovo što je bio, oni su rekli da djeca će biti trudna. Na grčki riječ za koje oni su prevodili djeca, ovo je na grčkom jeziku, ta riječ je alma. I ovo može isto da bude znače mlada žena. Ne mora da bude djeca. To znači mora da bude mlada žena i ne mora da bude prevod samo kao djevica i isto alma može da bude samo ime. Ime od jedne žene može biti alma. Ali od ovo riječ oni su prevodili kao djevica, to znači da ostavili ovo prevod što može da bude drugi. Zato što oni su baš planirali da ovo što se dešavao prije 700 godina, prije rođenja Isusa, oni su planirali da taj događaj oni stavi sa rođenjem od Isusa. Zato ova riječ alma opšte ne znači samo djevica, kako oni prevodi, nego prevod je mlada žena. Zato što u Biblija na drugom mjestu se isto koristio taj riječ alma i tamo oni su prevodili mlada žena. Jedan riječ u jednom mjestu su prevodili kao mlada žena, a na drugom mjestu oni su prevodili kao djevica i ovo samo zbog ovo da se pokazuje da je Isus
se rodio za taj način od djece. Onda ovo riječ što se koristili ime Emanuel, i onda oni kažu to je prevod Bog je sa nama. Ovo, kao sam rekao, ovo bio priča za Jevrije koji su imali problem od dva vlade, i onda bio rečeno da jedna žena, mlada žena, ona će dobiti jedan sin, jedan dječak, i ona će dati ime Emanuel. Emanuel to znači Bog je sa nama, ali to ne znači da taj dječak postane Bog, nego ovo kao neko hoće dobro namjera, kao jedna molitva, da Bog bude uvijek sa njim. I ovo isto oni su dali pogrešno tumačenje. Naprimjer, da Bog blagoslovi, naprimjer, mi uvijek koristimo do dan danas, neka bude Bog sa vama i neka Bog bude sa nama. Čovjek ide negdje na put ali nešto, onda mi kažemo neka ideš, stigneš sa hajrli, neka Bog bude sa tobom. Kada neko ima problem, mi kažemo neka Bog bude sa vama, ali to ne znači da onda ako taj čovjek negdje ide, onda ostali kažu, vidite, za njega bio rečeno Bog je sa nama i sada on je Bog, gdje god on ide, mi njega bi rekli on je Bog, Bog je sa nama, ali on je čovjek. To znači, ovo prevod pogrešno su tumačili, ovo značenje što oni su dali, to nije radi Isusa, nego ovo bio za neka druga žena koja je prije 700 godina prije rođenja Isusa se pojavila, i onda tokom taj period ovi Jevriji oni su dobili sloboda, ovi dvije vlade su bili srušene. Kršćani isto onda daju još jedan argument, oni kažu Isus on oprostio grijeha, a njemu bio ovo dato, ovo čast, kao da on ima moć da oprosti grijeha, i ovo je jedan simbol, ovo je jedan znak da on je Bog. Naprimjer, oni kažu u Matiju 9:6 je rečeno, ali da znadete da Sin čovječi ima vlast na zemlji opraštati grijehe. To znači, on ima vlast nad zemlji opraštati grijehe. I sada, na primjer, ako neko pogreši, ja njega oprostim, ja kažem, ok, nemoj da ponavljaš, ja tebi oprostim. Da li ovo je jedan znak da neko onda misli da ti si Bog? Ali ako ja pogrešim i neka osoba mene kaže nema veze, nemoj tako, oprostim, i svaki dan svugdje ljudi pogreši i ljudi oprosti. I ako neko oprosti nekoga, to ne znači da on postane Boga. I jedan sledbenik od Isusa, kada je pitao od njega koliko puta treba da oprostim grijeh od nekoga, da li 7 puta? Isus rekao ne. 7 puta, 70 puta. To znači bez broje treba da ti oprostiš grijeh. I onda da li mi bi vjerovali da ovo sledbenik, ovo apostol od Isusa, on je Bog zato što njega Isus rekao ti možeš da oprostiš grijeh. I onda za svi apostola bio rečeno Ivan 20 stih 22. 23. se kaže, to rekaviši dahne u njih
i reče im: primite Duha Svetoga, kojima oprostite grijehe, oprošteni su im. To znači, Isus kaže za svoje apostola, ovi 12 sledbenika, i kaže: kojima oprostite grijehe, oprošteni su im. Kome vi oprostite, on je sada čist. Njegove grijehe su oprosteni, zato što vi ste oprostili. A kojima zadržite, zadrženi su. Ovdje je isto rekao obrnuto: ako nekome vi ne oprostite, onda njihove grije neće oprostiti. To znači, to će ostane. I ako je samo ovo jedan znak da kada je neko oprosti grijeha, on postane Bog, onda dalje bi vjerovali ovi 12 sledbenika, oni su isto bogovi. I čak neki jedan koji je odrekao, koji je kao prodao Isusa, onda da li on bi bio isto zato on bio među ovima, on šta bi bio. I ovi svi Božji atributa, Božje osobine, kao on zna, kao on oprosti, kao on stvara, na malo nijevo Bog nama isto podario ovi osobine. Zato učasni Kur'an kaže: takhallaku bi akhlaqillah, treba da vi dobite Božje osobine. Isto je bio rečeno: vaman sibgat Allahe vaman asanu min Allahe sibga. To znači, treba da primite Božje boja. I koje je najbolje vaman asanu min Allahe sibga, i među vama koje je najbolje koje primi Božja boja. Šta to znači? To znači Božji atribut. Ako Bog oprosti, i čovjek isto oprosti, ali mali nivo. Ako Bog stvara, čovjek na mali nivo isto nešto napravi. I zato, ako je Bog kazni, i čovjek isto nekome nekad kazni. Na mali nivo. I to kada je Bog nama podario ove osobine, to ne znači da mi sada mislimo zato što mi sada mi smo dobili jedan dio od božanstva i onda mi postalimo bogovi. I kako kršćani onda tumači za Isusa da on oprostio i zato je on je Bog. I ovo verovanje i ovo tumačenje potpuno je pogrešno. I kada mi čitamo na drugom mjestu Biblija, isti izraz, isti stvari, onda to znači ovo su neki na mali nivo osobini od čovjeka. Kao čovjek mi treba da slijedimo ovo Božje pustve, ovo Božji atribut, što kako Bog obrati, kako je on radi, mi na svoje nivo, na svoje atmosfer, mi treba da isto ponašamo, isto treba da prostimo, isto treba da pomažemo ljudima, ili mi ćemo ostati Božji robovi, mi ćemo ostati kao ljudi. I Isus, on bio Božji poslanik, on bio čovjek, ali nije bio Bog, nije bio Božji sin doslovno, i on bio Božji miljenik. Mi njega poštovamo, mi njega vjerujemo kao Božji poslanik, ali ovo vjerovanje što kršćani imaju danas, Isus nikad imao, nema on pojma o tome. I zato ovo je naš cilj da objasnimo od Biblija i da pokažemo šta nije ispravno, ali ovo što oni uzimaju poruka od ovih stihova, to ne može da oni uzimaju na takav način, na kakav način oni uzimaju.
onda inshallah pričat ćemo više od toga sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.